izvješće ravnateljstva civilne zaštite o dnevnom broju oboljelih. Zadruge iz Zagrebačke županije prikupile pomoć za Glinu. Znatna oštećenja od potresa i na zgradi specijalne bolnice Gornja Bistra. Povećan interes građana za osiguranjem svojih objekata od potresa. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Donosimo izvješće Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske o dnevnom broju oboljelih. Na području Zagrebačke županije je zabilježeno novih 25 slučajeva zaraze koronavirusom. U posljednja 24 sata zabilježeno je 230 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 4976. Među njima je 2140 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 191 pacijent, a preminulo je 35 osoba. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području županije trenutno su aktivna 1422 slučaja, a u odnosu na podatke od jučer oboljelo je 25 osoba. Zadrugari sa područja Zagrebačke županije pokazali su veliku humanost i pokrenuli su akciju prikupljanja pomoći za Glinu. Prikupljeni su artikli koji su ocijenjeni kao najpotrebniji, te su oni podijeljeni građanima pogođenim potresom. Inicijativa za pomoć građanima sa potresom pogođenih područja krenula je iz Zaprešićke srednjoškolske učeničke zadruge BAN, a odmah su joj se pridružile i druge zadruge. Tako su pomoć za stradale prikupili i marljivo sortirali učenici voditelji učeničke zadruge Okić, Martinovac iz Dugog Sela, Suncokret iz Samobora, Baltazar iz Šenkovca, Breza iz Velike Gorice, Sunce iz Marije Gorice te dječji vrtić Vrtuljak iz Zaprešića. Skupljalo se na nekoliko lokacija i to ciljano onih artikala koji su bili najpotrebniji. Posteljine, deka, deterđenta za rublje i suđe, higijenskih potrepština, grijalica, rešoa za kuhanje, pečnica, gumenih čizmi i drugog, a sva pomoć podijeljena je potrebitima u Glini. Glina je grad hrvatske himne i bana Josipa Jelačića, a učenička zadruga srednje škole Ban Josip Jelačić iz Zaprešića nosi upravo to ime. Iako nam to nije bilo ni na kraju pameti kad smo krenuli u akciju, poveznica se nametnula sama od sebe. Mostovi spajaju jednu obalu s drugom, premošćuju bujne tokove, izdržavaju razorne potrese, oni stvaraju povjerenje i sigurnost, ubrzavaju želje, udaljuju različitosti. Tako smo i mi krenuli graditi novi most između zadrugara Zagrebačke županije i Gline, poručili su zadrugari iz Zaprešića. Specijalna bolnica za kronične dječje bolesti Gornja Bistra pretrpila je znatna oštećenja prilikom razornog potresa koji se dogodio 29. prosinca. Neki dijelovi dvorca Oršić, koji je građen prije 250 godina, a u kojem se nalazi bolnica, nisu u uporabnom stanju, a narušena je statika. Jaki potres kod Petrinje ostavio je trajna i brojna oštećenja na specijalnoj bolnici za kronične dječje bolesti Gornja Bistra. Da je došlo do većih otpadanja žbuke, došlo je do određene promjene i u statici dvorca. Vidjeli su se na određenim lukovima i uleknuća na mjestima gdje su cigle ispod te žbuke i naravno da su te pukotine cijelom dužinom dvorca i s vanjske s nutene strane, da tako kažemo, od krova do prizemlja. Bili su statičari koji su objekt koji će napisati svoje cjelovito izvješće, ali mislim da ide prema tome da će biti objekt pod narančastim dijelom određenih dijelova bolnice gdje ćemo morati na neki način određene sobe prenamijeniti i staviti djecu kao što smo i napravili u jednoj sobi koja je jako bila oštećena u toku potresa gdje smo tu djecu stavili u našu sobu za izolaciju. Ravnatelj je pohvalio osoblje bolnice koje je u trenutku potresa ostalo pribrano i na svojim radnim mjestima. Međutim, oni su ostali uz našu djecu, odmah su evakuirali sobu 6 gdje je došlo do odrona određene količine žbuke oko naše dječice i moram evo zahvaliti liječnicima, medicinskim sestrama, njegovateljicama što su nastavili obavljati svoju dužnost, evo i strahu za svoj vlastiti život. Nisu se pomakli dok nismo zbrinuli djecu. Poslije toga smo nabavili odmah hitno šljemove da naši djelatnici imaju kakvu takvu zaštitu za svoje glave i zvali smo vatrogasce koji su odmah došli za jedno 10 do 15 minuta poslije potresa
potresa, pogledali su ove dijelove žbuke, radili su određene radnje da vide da li je došlo do neke poremećene statike i snimili su dvorac izvana, odnosno krovište dvorca sa dronom da vide kolika količina crepova je pala sa naše bolnice. Svi u specijalnoj bolnici Gornja Bistra nadaju se da će njihovi problemi biti riješeni u skorijoj budućnosti izgradnjom nove bolnice za koju već postoji projekt i zemljište u neposrednoj blizini. Obnova zgrada nakon svih potresa koji su obilježili već prošlu godinu bit će dugotrajan proces. Bili smo u jednom od osiguranja gdje smo saznali sve o osiguranju stambenih objekata od potresa, koliko je ljudi uopće zainteresirano za njih i je li se povećao interes za takvom vrstom osiguranja. Vlastiti dom, bilo da je to stan ili kuća, većini građana najvrijednije je što posjeduju. Dobar dio njih zadužio se i otplaćivati će kredit za tu nekretninu dugi niz godina. Prirodno je da vrijednosti koje posjedujemo želimo zaštititi, a posebno sada kada su potresi sve češći na našim prostorima. Možemo primijetiti da se značajno povećao interes naših sugrađana za ovo dodatno pokriće osiguranja od potresa. Možemo reći da smo daleko još uvijek iza razvijenih zemalja. U Hrvatskoj, nažalost, svega 20% polica imovine ima dodatno pokriće od potresa. U slučaju nastanka štetnog događaja, osiguranik svoju štetu može prijaviti putem internetske stranice ili na broj kontakt centra Allianz osiguranja. Za prijavu je nužno pripremiti opis štetnog događaja, opis oštećenja, približnu procjenu vrijednosti oštećenih predmeta osiguranja, IBAN broj računa za isplatu štete i dobro je došla sva popratna dokumentacija koja može ubrzati i olakšati proces prijave štete. Iako samo 20% Hrvata ima dodatnu policu pokrića od potresa, paketi koji se nude prihvatljive su cijene. S obzirom da živimo na seizmički aktivnom području, otvaranje takve police možda bi trebalo postati uobičajeno, kao i primjerice osiguranje automobila. Podsjećamo, kako je grad Zaprešić otvorio račun posebne namjene humanitarne aktivnosti za pomoć građanima Zaprešića stradalima u potresu. Pozivaju se svi koji žele pružiti financijsku pomoć da se odazovu ovoj humanitarnoj aktivnosti, a do danas 11. siječnja u 8 sati na račun je uplaćeno 340.346,44 kune. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Pratite nas ponovno u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.